Što bi trebali jest sportaši i fizički aktivne osobe? Pa sve. Rekao bih u 3 nutice. Prvo, raznovrsno. Drugo, sezonski. I treće, neka bude lokalno. Pa evo ga, u sve to se uklapa ova palamida koju sam danas kupio na tržnici. I spremit ćemo je, ne znam, supruga će vidjeti kako će je spremiti. Riba spada apsolutno u dobar izvor makronutrijenata, posebno je dobar izvor bjelančevina i svakako preporučam da imate nešto takvo u prehrani. Ispričavam se veganima i vegetarijancima koji vjerojatno će naći neki nadomjestak kako zamijeniti ovu fantastičan izvor zdravlja i vitalnosti iz našeg Jadranskog mora. Ne mi dodaj nož.